Zdravo, ja sam Mija. Sad ću da vam pokažem moju omiljenu knjigu, tačnije knjiga igara. Onda trebam da upišem moje ime, jer je moje ime moja lozinka. Ovdje trebam da vidimo ko su glavni junaci, da zalepimo njihove nalepnice i da upišemo njihova imena. Ovdje trebamo da otkrijemo koji je moj talenat, a ovdje također da zalepimo nalepnice. Ovdje trebamo da vidimo koji je Pantein opaki plan i da obojimo jednoroga. Ovdje je jedan lavirint, a ovdje je slagalica koju ćemo zajedno rešiti. Ovdje trebamo da obojimo mene i jednoroga. A ovdje trebamo da pronađemo delić trubice. Pokreni potragu. Ovdje su nalepnice. Ima ih razne. Ovdje trebamo da dovršimo rečenice i da vidimo šta je to u šumi. Ovdje je lavirint, a ovdje trebamo da nađemo razlike i da rešimo još nešto. Ovdje trebamo da obojimo jednoroge, a to su jednorozi vode, zemlje i vatre, a jedan jednorog nedostaje. Na kraju ćemo zalepiti njegovu nalepnicu. Ovdje trebamo da nađemo koji su različiti, a ovdje trebamo da sastavimo trubicu jer smo napokon pobedili. Jupi! Ovdje su rešenja na sva pitanja. Dobro, vidite, ja sam Mija, kao što ste i prepoznali. I ako vam se svideo video, kliknite like. Pozdravlja vas vaša Mija.